Dobrodošli, nalazimo se u mjesnoj zajednici Dobrinje. Mjesna zajednica Dobrinje je jedna od rubnih mjesnih zajednica općine Visoko prema općini Kakanj. Sa lijeve strane rijeke Bosne nalaze se naselja Donja i Gornja Seoća, dok sa desne strane imamo naselja Grab, Dobrinje, Goru, Buziće, Upovac i Dolove. Mjesna zajednica Dobrinje graniči sa mjesnom zajednicom Bije Mahala sa južne i jugozapadne strane, dok sa mjesnom zajednicom Radovlje graniči sa zapadne i sjeverozapadne strane. Sa sjeverne strane i sjeveroistočne imamo naselja Papratnicu, Poljice, Goru i Slatnicu, koje pripadaju općini Kakanj. Sa istočne strane graničimo sa mjesnom zajednicom Poriječane i jugoistočne sa mjesnom zajednicom Moštre, od koje nas odvaja Grđevački potok i rijeka Bosna. Prema posljednjem popisu stanovništva u mjesnoj zajednici Dobrinje imamo 593 domaćinstva i imamo 1929 stanovnika. Od toga u Seoći imamo 186 domaćinstava i 621 stanovnik, u Dobrinju 134 domaćinstva i 424 stanovnika, u Buzićima 121 domaćinstvo i 354 stanovnika i u Upovcu 152 domaćinstva ili 530 stanovnika. U naselju Buzić i Seoća je pretežno bošnjačko stanovništvo, dok u Dobrinju i Seoći i Grabu imamo 25, pored bošnjačkog imamo i 25 hrvatski i 5 srpski domaćinstava. Struktura stanovništva na ovom području je znatno promijenjena odnosno na predratni period iz poznatih razloga. Mjesna zajednica Dobrinje ima veoma povoljan geografski položaj, pogotovo što u svom sastavu ima Dobrinjsko polje, ima dosta obradive površine, livada, pašnjaka i šume, što stanovništvu daje široke mogućnosti bavljenja poljoprivredom i stočarstvom. Time u prilog ide činjenica da kroz našu mjesnu zajednicu prolazi i sve značajnije saobraćajne komunikacije iz pravca Sarajeva prema Zenici, pa tu imamo znači i autoput, imamo regionalni put Visoko Kakanj i željezničku prugu sa tri lokalne zaobilaznice. Zbog nemogućnosti pristupa starim službenim prostorijama koje su međuvremenu postale neuslovni, savjet mjesne zajednice je kod općinskog vijeća pokrenuo inicijativu da se sa zemljoračkom zadrugom zamijeni prostor u staroj školi za manji objekat koji im trenutno služi kao osnova. Pored toga što kroz našu mjesnu zajednicu prolazi sve vitalne saobraćajnice, lokalni putevi na području naše mjesne zajednice su u veoma lošem stanju. Većinom su rađeni putevi prije rata i sastava samodoprinosa, dok pojedini krakovi nisu nikada ni urađeni. Poslije rata su urađeni putevi Buzići Poriječane, dijelom Buzići Dobrinje. Asfaltiran je dio u Gornjoj Seoći u kojoj je uloženo 95.000 maraka, čiji za ušetak je potrebno 56.000 maraka.
Sredstva su 2011. bila odobrena iz kantona, međutim zbog krize nisu realizovane. Put za zaseok Zliće rađen 2007. godine, u njega je uloženo 30.000 maraka. Kojom priliku su izvršene pripreme na kompletnoj trasi od 650 metara, te asfaltirano oko 150 metara. Za završetak po preračunu potrebno još oko 35.000 maraka. Put za grab u kojoj se sada nalazimo, čija vrijednost izgradnje po preračunu vrijedi 213.000 već treću godinu. Pored toga što iz općinskog budžeta je predviđen iznos od 40.000 maraka, zbog nedostatka sredstava prebacuje se u narednu godinu. Zbog stimulisanja povratka hrvatskih porodica u ovaj zaseok, smatramo da općina treba aplicirati na više nove kako bi se ovaj put uradio. Put za dovoljnoj dužini je 1800 metara, nikada nije asfaltiran. Preračunska vrijednost izgradnje je 187.000 maraka. Do sada je uloženo od strane općine za proširenje i nasipanje oko 4.000 maraka. Trenutni problem za dobivanje sredstava za ovaj put je mali broj korisnika, tako da općina daje prednost naseljima sa većim brojem stanovnika. Za jedan krak puta u Donjoj Sevojci urađen je projekat za njegovo asfaltiranje u vrijednosti 27.000 maraka, ali još nije pokrenut postupak za dobivanje dozvole za građenje. Kantonalna direkcija cesta u zadnje dvije godine vršila je sanaciju dva mosta na regionalnom putu R445 u Dobrinju, te tom prilikom preusmjeren saobraćaj obilaznicom Dobrinje Buzići i Sevojca B Mahal, gdje je nastala šteta na putevima koje smo sami izgradili, te je pokrenuta od strane mjesne zajednice inicijativa za sanaciju. Od direkcije cesta smo dobili obavještenje da je za lokalne puteve nadležna općina. Na području naše mjesne zajednice elektrodistribucija na nekoliko mjesta vrši rekonstrukciju niskonaponske mreže, što podrazumijeva postavljanje betonskih stubova i skidanje stare mreže sa krovova kuća i preraspodjelu potrošača na trafostanice. Trenutno se to radi u Dobrinju od Donjeg mosta do Džamije, gdje će ovaj krak biti priključen na trafostanicu kod Habeša, dok je grab koji je dugo vremena imao nizak napon priključen na transformator kod Bešlića, tako da su sada zadovoljni s naponom. Postoji još jedan problem sa niskim naponom u zaseocima Zliće i Klin. Elektrodistribucija planira u narednom periodu postaviti trafostanicu na raskršću prema Zlićima i izvršiti rekonstrukciju mreže, što bi riješilo postojeće probleme sa niskim naponom i čestim kvarom. Isto to se radi u Upovcu i Buzićima, s tim da se u Buzićima radi rasvjeta koja je ranije planirana i koja je do sada uloženo oko 60.000 maraka. Zbog željezničke pruge moraju se vratiti dva priključka za rasvjetu, tako da nam je naknadno potrebno još oko 3.000 maraka. U dijelu Donje Sevojce postoji izgrađena ulična rasvjeta, planirano je da se izvrši dopuna postojećeg projekta rasvjete za Gornju Sevojci, dijelom koji je ostao u Donjoj Sevojci i zasekom Dubovi, te da se traži dozvola za građenje. Planskom rekonstrukcijom niskonaponske mreže i postavljanjem stubova od strane elektrodistribucije u narednom periodu bit će uveliko pojednostavljena i jeftinija izgradnja ulične rasvjete po naseljima koje nemaju, što ćemo nastojati iskoristiti. Na području naše mjesne zajednice vodosnadjevanje stanovništva zbog razvođenosti je veoma raznoliko. Naselje Sevojca je najbogatije sa prirodnim izvorištima vode, te oni imaju najmanje problema po tom pitanju. U toku je procedura dobijanja građevinske dozvole za rekonstrukciju vodovoda Ibrik i gradnje rezervoara Dubovi 2. Rekonstrukcijom ovog vodovoda na duži period bi bilo riješeno snabdijevanje Sevojci pitkom vodom. Preračunska vrijednost rekonstrukcije je 178.000 maraka. Buzići također imaju trenutno prilično dobro riješeno vodosnabdijevanje, s tim da se mora voditi računa o provremenim mogućnostima proširenja kapaciteta. Dobrinje i Upovac veoma loše stoje po ovom pitanju. U Dobrinju i Upovcu postoji više vodovoda u jednom slivu, tako da je stanje dosta neujednačeno, a izvorište u sušnom periodu prilično škrta. Za početak rješavanja ovih problema uradit će se ispitivanje podzemnih vodotoka i zavisno od rezultata ispitivanja uraditi projekti kako bi mogli u tim selima koristeći dijelom postojeću vodovodnu mrežu izgraditi centralni vodovod većeg kapaciteta,
koji bi nam na jedan duži period riješili problem sa pitkom vodom. Izradom predračunske vrijednosti ovih radova mještan će morati participirati u troškovima izgradnje, kako bi nam prije pomogli kanton i općine realizacije ovih projekata. Što se tiče kanalizacije u dijelovima naselja, koja su ravnici prilično riješena, međutim, ostaje nam viši dijelovi naselja u Seoči i Dobrinj, kao i dovršetak kanalizacije iz Upovce i Buzića, gdje imamo problem sa željeznicom. Dobrinjsko polje je jedna svojevrsna industrijska zona koja je veoma povoljna za razvoj privrede. To su prepoznali naši privrednici koji su izgradili svoja preduzeća u kojim radi veliki broj radnika kako sa naše mjesne zajednice, tako i šire. Uz jednu zdravu poslovnu politiku ima i dalje prostora za izgradnju novih proizvodnih pogona koji bi uposlili nove radnike. Svi ovi elementi utječu i na razvoj trgovine i ugostiteljstva na širem području. Radnička zadruga u Dobrinju ima svoj rasadnik za proizvodnju prodaje sadnica voća, gdje također radi određeni broj radnika. Edukacijom radnika stvoreni su uslovi da se znanje proširi na ostale, tako da se organizovano vrše zasadi i nadzor voćnjaka. Isto tako zaživa i plastenička proizvodnja, međutim to je daleko ispod kapaciteta, te se uzgaja povrće na otrovnim i žitarce. Blizina farme Pilića Brovis djeluje na veće upošljavanje radnika i na stvaranje kooperanata za individualnu proizvodnju, a jedna takva farma se nalazi u Buziću. U Dobrinju se nalazi 9-godišnja osnovna škola Mehmedalija Mak Dizdar koju u dvije smjene pohađa 344 učenika sa područja naše mjesne zajednice i mjesne zajednice B. Mahala. Također imamo ovdje i dnevni centar za edukaciju osoba sa posebnim potrebama koju koriste korisnici sa područja naše općine i susjedne općine. Blizina saobraćajnih komunikacija uveliko olakšava školovanje, znači naših srednjoškolaca i studenata koji koristeći te komunikacije ne moraju da stanuju u većim gradovima. Nalazimo se u Seoči ispred novo sagrađene džamije koja pripada Medisu Visoko. Seoča Kornja Donja pripada Medisu Visoko, dok Dobrinje, Buzići i Upovac pripadaju Medisu Gračanice. Sav vjerski život se odvija znači oko ovih džamija u Dobrinju, Seoči, Buzićima i u Kumestepa u Upovcu. Vjerska, u svim tim džematima se ona odvija i vjerska nastava. U Buzićima je izgrađena šehidska česma na ime poginulih boraca i šehida iz naselja Buzići i Upovac. U planu je u Dobrinju izgradnja centralnog spomen obilježja za sve šehide sa čitavog prostora mjesne zajednice. Vjerske objekte i groblja imaju i katolici iznad željezničke stanice Dobrinju i pravoslavci u naselju Buzići. Daleke 1947. godine na području Dobrinja prilikom izgradnje pruge Šamac-Sarajevo formiran je fudbalski klub Uskok,
koji je radio u kontinuitetu sve do zadnjeg rata. U ratu je prestao s radom da bi 2010. ponovo počeo s radom. Trenutno se takmiči u općinskoj nogometnoj ligi, nalazimo se na njegovom terenu koji je pripremljen za takmičenje na tom nivou. Nedostaje nam samo slačionice. Blizina rijeke Bosne i blizina šuma također pospješuje da se ljudi bave ribolovom i lovom, tako da imamo udruženja koja imaju veliki broj članova. Na području Seoće i Dobrinje postoji omladinsko udruženje Merak, koje sa sličnim udruženjima za kojini organizuje razna kulturna i vjerska dešavanja, kao izlete što ima pozitivan utjecaj na mlade.